Znaš onu priču koju stalno slušaš? Austrija ima bolju mirovinu, idi tamo i riješio si život. Riješio si sve probleme. Ovo zvuči kao nekakav plan, zar ne? Problem je što je to poluistina. A poluistina je najopasnija stvar koju možeš slušati kada planiraš svoju budućnost. Jer kada dođeš do 65. onda nema nekakvog dugmeta koji ćemo stisnuti i resetirati stvar. I danas ćemo razbiti ovu iluziju o dobroj mirovini u Austriji kada je usporedimo sa Njemačkom. Bez nekakve političke korektnosti, bez motivacijskih govora, jednostavno samo realnost. Ajmo odmah brutalno. Da, Austrija ima bolji mirovinski sustav od Njemačke. To je činjenica. Ali evo što ti nitko ne kaže. To vrijedi samo i samo onda ako si cijeli život u tom sustavu. Ako nisi, priča se mijenja i to drastično. Zamislite ovaj primjer. Imate 43 godine, radite već 10 godina u Njemačkoj, zarađujete 4000 eura bruto, tipična priča iz Njemačke. I sada vidiš video na internetu, Austrija daje 70% plaće u mirovini. I ti si razmišljaš, pa čekaj, ja sam budala što sam zapravo u Njemačkoj. Tu počinje problem. Jer sustav ne funkcionira tako. Nije to Netflix da promijeniš državu i dobiješ bolji paket. Ne. To je više kao imaš 2 bankovna računa u 2 države. I svaki ti daje ono što si u njega uplatio. Ni više, ni manje. Znači tih 10 godina u Njemačkoj, to je zaključeno. To ti je otprilike nekih 400 do 450 eura buduće mirovine. I to ide sa tobom gdje god da kreneš. Ne možeš to prebaciti u Austriju. Ne možeš upgradeati. Game over. Sada dolazimo do zanimljivog dijela. Ako ostaneš u Njemačkoj do kraja, znači radiš još 24 godine i završiš na nekih 1500 eura mirovine. Nije bajka, nego realnost. Ali ako se sada preseliš u Austriju, tu ljudi očekuju nekakav jackpot, nekakvu drastičnu promjenu života kada dođu u mirovinu. I na papiru to izgleda kao jackpot. Radiš tamo 22 godine i Austrija ti može dati oko 1500 eura, plus Njemačka svojih 400 eura i odjednom si skoro na 1900. I sada svi kažu, pa vidiš, Austrija pobjeđuje. Ali ljudi, stanite malo. Sada ide dio koji ljudi ne žele čuti. Prvo pitanje, hoćeš li stvarno imati 4000 eura u Austriji? Jer ako padneš na 3200, ta cijela lijepa računica se raspada kao kula od karata. Onda drugo pitanje, hoćeš li raditi bez prekida sljedećih 20 plus godina, bez pauza, bez promjena, bez ikakvih problema? Jer austrijski sustav tek tada daje maksimum. I treće i najvažnije pitanje, imaš 43 godine, znači nisi na početku, nisi student koji testira opcije. Ti si u fazi života gdje imaš karijeru, imaš iskustvo, imaš možda stabilnost. I sada sve to bacaš u zrak za potencijalnih 300 eura u mirovini. Ljudi, ovo je trenutak gdje većina ljudi napravi grešku. Gledaju mirovinu, a ignoriraju sve ostalo. A mirovina nije izolirana stvar. To je rezultat tvog cijelog života. Evo vam brutalne istine. Najveći faktor tvoje mirovine nije država, nego koliko zarađuješ, koliko dugo radiš i koliko stabilno radiš. Znači, ako u Njemačkoj digneš svoju plaću sa 4000 na 4800, napravio si veću razliku nego s selidbom u Austriju. Bez rizika, bez stresa, bez resetiranja cjelokupnog života. I sad dolazimo do dijela koji nitko ne želi čuti, ali morate. Ako se oslanjaš samo na državni sustav, u Njemačkoj si u problemu. Ali pazi, i u Austriji si u problemu samo malo kasnije. Jer oba sustava imaju isti problem. Sve manje ljudi radi, a sve više ljudi ide u mirovinu. A matematika tu ne oprašta. Znači, koji bi bio pravi plan?
Nije pravi plan bježi u Austriju, to je lijepa priča za komentare na Facebooku. Naime, pravi plan je puno dosadniji, ali radi. Prvo što trebate napraviti, povećajte prihod, jer to je game changer. Ne državu, ne politiku, nego vi. Drugo, dodajte privatnu štednju. 200 do 300 eura mjesečno, možda zvuči malo, no to ti može dati 500 do 800 eura jednom u mirovini. To je više nego razlika između država. Treća stvar, ako firma nudi betrips rente, ovo obavezno iskoristite, jer to je doslovno free money koji većina ignorira. I sada idemo do finala. Ako ste na početku karijere, da, Austrija je često bolji izbor. Ako ste već 10-15 godina u Njemačkoj, onda je igra već odigrana. Nećete sada počinjati opet ispočetka. I zato je najvažnija rečenica ovog videa: ne traži bolju državu, nego traži bolju strategiju. Jer na kraju nije pitanje gdje ćeš ići u mirovinu, nego hoćeš li si je uopće moći priuštiti. Ako želiš da ti izračunam tvoju konkretnu situaciju i pokažem kako da izvučeš maksimum iz Njemačke, napiši u komentar plaću, godine i koliko već radiš. I napravit ću analizu bez ikakvog uljepšavanja. Ljudi, pazite što radite.